Će u ime Kluba zastupnika HRID-a i nezavisnog zastupnika Šandora Juhasa riječ uzeti uvažena zastupnica Irena Petrijevčanin Vuksanović. Izvolite. Poštovani predsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege, poštovani predstavnici Državne revizije. Od ovih silnih milijardi eura da nam se zavrti u glavi, Državna revizija je ponovno kvalitetno obavila svoj posao i kolege iz revizije su se već udomaćili ovdje zadnjih dana. Ne znam je li poznata informacija da je više od 50% ukupnih javnih investicija u zemljama srednje i istočne Europe financirano iz EU fondova. U razdoblju od samo 2 godine. Ovo su podaci znači za 2 godine, a da bismo komparirali Hrvatsku sa zemljama koje su nam bliske, recimo Poljskom, Estonijom, Slovačkom, Češkom, ovo su primjeri koji dobro ilustriraju. Nažalost, Hrvatska ne spada među te zemlje. Ovo su zemlje koje su dobro iskoristile EU fondove i to su Estonija, Slovačka, Poljska, Mađarska i Češka. Konkretno u Slovačkoj u razdoblju od 2 godine više od 90% javnih investicija financirano iz EU fondova. Zašto je ovaj primjer važan za Hrvatsku? Pa s obzirom na to da je u drugim državama toliko puno javnih investicija financirano novcem iz EU fondova, jasno je da se kod nas korištenje EU fondova nije ni približno dobro kao što bi moglo biti. Naravno da ima pomaka, ali ima i puno još prostora za poboljšanja. I žao mi je što još uvijek nije prioritet ekonomske politike korištenja EU fondova kao što je to u nekim drugim državama. Isto tako da bismo stekli uvid koliko nismo iskoristili EU fondove, ja ću navesti par primjera. A primjeri se odnose na samo 2 godine. Evo konkretno, u Poljskoj je otvoreno više od 43.000 radnih mjesta u razdoblju dakle od 2 godine. U Sofiji u Bugarskoj je izgrađena zračna luka. U Bugarskoj je u 6 velikih gradova, da ih ne nabrajam koji su, znatno modernizirani gradski prijevoz. U Estoniji je bilo 100-tinjak jako bitnih projekata iz vodnog gospodarstva i kompletna rekonstrukcija željeznice. U Mađarskoj je 400 km novih izgrađeno, dakle ceste, i preko 2000 km postojećih je renovirano itd. itd. Koliko znam, u svibnju 2015. Hrvatska je Europskoj komisiji poslala prioritete. Najprije je bilo 77 strateških projekata na tom popisu koji se slao u Europsku komisiju, a onda je ta lista sužena na 25 projekata. I ti projekti koji su slani u Europsku komisiju u svibnju 2015. su pokrivali područja od željezničke infrastrukture do širokopojasnog interneta. Što je dalje bilo po tom pitanju, ja nemam saznanja. Ali ono što znam je da iskorištavanje sredstava recimo iz kohezijskog plana, kažu stručnjaci, može za samo 2 godine povećati BDP za 2 do 3% godišnje. Mislim da je o tome svaki komentar je na ovo suvišan. Kod nas se kao glavne prepreke, i to je vidljivo iz ovog izvješća Državne revizije, navodi nerazumljiv birokratski jezik, zahtjevna dokumentacija, stroga pravila itd., nedostatak administracije, nedostatak educiranog osoblja i to je nažalost za mnoge bila nepremostiva prepreka za povlačenje novca iz Bruxellesa. Ali s druge strane zanimljiva je jedna informacija koju kažu ljudi iz prve ruke koji su povukli znatna sredstva, a nisu imali prethodno iskustvo. Kažu da im je najjače oružje bio nevjerojatan entuzijazam i dobra organizacija. Naravno, kvalitetna ideja se podrazumijeva. I to je formula uspjeha. Činjenica je da u našoj javnoj upravi ima izvjestan broj ljudi koji je svladao problematiku EU fondova. I sama sam sudjelovala u nekim fondovima i mogu reći da stvarno procedura je prilično komplicirana i treba neko vrijeme da se uđe u tu dokumentaciju. No tih ljudi u našoj javnoj upravi je nedovoljno i to je pokazala i Državna revizija. I uz to imate još jednu apsurdnu situaciju da ljudi kad nauče te procedure, kad se educiraju, kad svladaju tu problematiku, u konačnici napuste javnu upravu, u konačnici napuste državnu službu i odu u neki sektor gdje su bolje plaćeni.
Vidjeli smo prošli tjedan iz izvješća Komisije za kontrolu postupaka javne nabave koliki je zapravo problem priprema dokumentacije za javnu nabavu, odnosno za projekt. I kako bi se ovi izvori iskoristili praktički je najvažnija, možemo reći i banalna stvar, dobra organizacija i sposobnost dakle državne administracije. Knjiga spadne na dva slova, doslovno na dobru organizaciju i na sposobnost državne administracije. Naravno da nije lako ni pripremiti projekt, a kamoli ga isplanirati, a nije lako ni pripremiti sve te dokumente po onim odrednicama koje daje Europska komisija jer su stvarno strogi kriteriji. Moraju biti i tehnološki i ekonomski izvedivi, moraju imati kvalitetno razrađen poslovni plan i naravno financijski plan. Moraju u konačnici biti usklađeni s tim ciljevima koji se traže od Europske unije itd., itd. To je praktički jedan mali magisterij u nekim slučajevima ili ne znam diplomski rad, otprilike ta razina zahtjevnosti. I dakle to najviše ovisi o sposobnostima i vještinama državnih službenika i naravno o potpori resornog ministarstva i u konačnici Vlade. Nažalost često je pravilo više nego iznimka da su kvalitetne ideje i zaista strateški projekti propadali na administrativnim i tehničkim problemima. I opet je tu problem uhodanost i sinhroniziranost državnih tijela. Zanimljivo je recimo da je lokalna samouprava puno bolje prolazila u nekim situacijama u povlačenju sredstava iz EU fondova jer su bili manji, bolje ekipirani i bolje organizirani. Recimo konkretno neke jedinice lokalne samouprave su stvarno bile uspješne, da ih sad ne nabrajam, da ih ne izdvajam koje, neke su naravno bile manje uspješne. Naravno, opet ovisi o organiziranosti. Često pitanje koje sam čula možda zvuči banalno, ali što tko treba raditi? Doslovno je to bilo pitanje. Recimo, što treba raditi načelnik općine kad se općina želi prijaviti na EU projekt? Načelnik općine u teoriji bi trebao raditi jedno, u praksi radi drugo, ali on može zapravo i u teoriji i u praksi doslovno samo voditi projektni tim. On to može na papiru, naravno može on i u praksi, ovisno koliko je sposoban. On treba dati prioritet razvoja te općine sukladno ukupnom razvoju plana, a sve ostalo, doslovno sve ostalo mogu raditi stručni konzultanti, ljudi s iskustvom i s referencama, jer ti ljudi rade od pripreme projekata do prijave pa kasnije provođenja. Zato što lokalna samouprava naravno nema dovoljan broj educiranih djelatnika za EU projekte, neki su to na vrijeme shvatili. Ali s druge strane imamo mi i županijske razvojne agencije kad govorimo o lokalnoj samoupravi i te su agencije dobile značajna sredstva i od države i od županijskih proračuna. I njihova uloga je zapravo upravo poboljšanje života i gospodarstva u tim lokalnim jedinicama. I to naravno najviše mogu ostvarivati kroz europske fondove. U pojedinim županijama, u pojedinim jedinicama lokalne samouprave te razvojne agencije su odigrale važnu ulogu i pomogle su, gotovo su bile presudne. I tu je povučeno više novca. Opet neću izdvajati nikoga, ali imamo i one primjere gdje razvojne agencije nisu kvalitetno odradile svoj posao i tu bi zapravo resorno ministarstvo bilo ključno da onima koji nisu bili toliko uspješni, a svi spadaju pod istu kapu, pomogne s primjerima onih uspješnijih ili ih dodatno educira. Prema izvješću o prihodima i rashodima država članica iz 2015. godine, nažalost i ja sam se iznenadila, ali vidimo da je Hrvatska najlošije pozicionirana u zemljama središnje i istočne Europe i to su službeni podaci. Da ne bude zabune, kad kažemo prihodi, mislimo na ona sredstva koje je država uplatila u europski proračun, a rashodi su ona sredstva koja Europska unija vodi kao trošak za državu članicu, a uključuju ujedno isplate prema toj državi članici naravno. I sad ta razlika između prihoda i rashoda bi trebala biti znatno pozitivnija. To bi značilo da država dobro koristi EU fondove. Na tom popisu, na tim podacima Cipar i Hrvatska stoje najlošiji.
Mislim, nedvojbeno je ovdje da Hrvatskoj su ovakvi izvori neophodni i zaista je prava šteta da ih ne koristimo dovoljno. Ali da se vratim na one pozitivne primjere zemalja iz istočne Europe. Ja se stvarno nadam da će u Hrvatskoj u dogledno vrijeme porasti taj udio javnih investicija financiranih iz EU fondova barem na 50%, ako se ne možemo već mjeriti s nekima kod kojih je to na 90%, jer to sad u ovim okolnostima tih 90% mi se čini kao znanstvena fantastika. Zato je ova revizija jako korisna i vidim da su se subjekti revizije, dakle državna tijela, sva odreda izjasnila da prihvaćaju preporuke Državnog ureda za reviziju. Preporuke su stvarno sveobuhvatne, od poboljšanja administrativnih kapaciteta do pomoći korisnicima. I Državni ured za reviziju je stvarno obavio dobar posao, dao je te dobre preporuke koje treba primjenjivati. Stvarno su utvrđene sve slabosti i propusti i sve je to lijepo složeno i popisano. Sad je pitanje koliko će se od toga opet provesti i koliko će se od toga usvojiti. Ovi primjeri zemalja koje su bolje prošle isključivo su bile bolje pripremljene. Trebaju nam zapravo biti ozbiljno upozorenje da je ovo problem kojemu mi do sad, bez obzira na ove rasprave koje smo sad čuli, nismo ozbiljno do kraja pristupili. Možda smo imali entuzijazam, ali smo zapeli na nekim koracima i nismo do kraja sistematično i sustavno proveli sve korake koje smo trebali provesti. I od strane državnih tijela i od strane Vlade. Ne jedne, nego nekoliko Vlada uzastopce. I to treba ispraviti. Iz komisije nam kažu da nije dobro, da požurimo, da se bolje organiziramo. Vidimo da su zadnjih godina odrađeni parcijalni pomaci i to treba poboljšavati. Jedan kolega je ovdje rekao u prethodnoj raspravi da će ova Vlada raditi sve drukčije. Ne slažem se s tim da treba sve raditi drukčije i sve treba raditi iz početka. Ondje gdje je rađeno dobro treba nastaviti poboljšavati, a ondje gdje ima prostora treba dalje dorađivati. Sve lijepo piše u ovom izvješću, ali ne samo u ovom izvješću, nego i u drugim dokumentima koji se nisu proveli. Ne treba davati paušalne tvrdnje jer je sve popisano i činjenice govore same za sebe. Dakle, da zaključim, ja bih rekla da nema potrebe rušiti ono što je dobro i nema potrebe da svaka Vlada kreće iz početka, nego treba nastaviti s onim što je rađeno dobro i dalje poboljšavati, samo nadograđivati. Hvala lijepo. Hvala lijepa. Imamo dvije replike. Prva je uvaženog zastupnika Branka Grčića. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Htio bih samo napomenuti ovo što je kolegica Irena rekla, jako je dobro objasnila o čemu se tu radi. Bilo je riječi o tome i u prvom izlaganju. Dakle, ljudi u sustavu. Ovo je jedan od najdinamičnijih i najzahtjevnijih sustava u državnoj upravi i to je ja mislim manje-više svima jasno. To su ljudi koji su izuzetno educirani sa vrlo specifičnim znanjima i traženi, molim vas kolege, i traženi na tržištu. I to se vidi. Dakle, svaki dan iz najvažnijih institucija u sustavu upravljanja fondovima odlaze ljudi. To je bilo u mandatu ove Vlade, to će biti u mandatu ove Vlade nove, kao što je bilo i u onoj prethodnoj Vladi. I to je nažalost tako. Dakle, kolega Borić, isto koristim priliku, znači ono što se dogodilo na početku našeg mandata je bila bitka da ljudi ostanu u sustavu. Vjerujte mi. A najbolji dokaz tome u mom ministarstvu, kao ključnom ministarstvu za upravljanje fondovima, na 3 ključne pozicije vezane za tu priču: strateško planiranje, managing authority, dakle upravljačko tijelo i zamjenik ministra zadužen za EU fondove, 3 nestranačka čovjeka koje vi jako dobro znate i znate da su to izuzetni ljudi, izuzetni stručnjaci i nemaju veze sa SDP-om. I ja bih volio kad bi vi imali snage te ljude zadržati u sustavu. Hvala lijepa. Odgovorit će uvažena zastupnica Irena Petrijevčanin Vuksanović. Ne, neće. Onda sljedeća replika uvaženog zastupnika Mire Bulja. Kolegica je dobro naglasila da ono što je dobro ne treba mijenjati. Međutim, Ministarstvo regionalnog razvoja gdje su i EU fondovi
jednostavno je se drugom logikom vodilo. Znači, kod indeksa razvijenosti područja brdsko-planinskih obrnutom logikom su išli. Ono što je HDZ donio kao indeks razvijenosti, oni su to prihvatili, a to je u biti bio potpuni promašaj, poglavito za područja Dalmatinske zagore, Sinja i Vrgorca koji su izgubili pola proračuna, ti krajevi koji inače izumiru i koji su zaboravljeni u svakom obliku, pa tako recimo grad Sinj je izgubio od proračuna koji bi nekada bio 70 milijuna, izgubio je preko 20 milijuna kuna tim nepravednim zakonom. Sve što je bilo loše, tako je Vrgorac. Gorski kotar je izgubio 25 milijuna, koliko sam grad Sinj. To su krajevi koji izumiru. To je znači ciljana politika bila ne regionalnog razvoja, nego regionalnog razbijanja ruralnih područja i to je HDZ indeksom razvijenosti kao ključni indeks razvijenosti, poslušajte koji je, pod točkom 5, stopa obrazovanosti. Sinj je među prvim gradovima u Hrvatskoj po nezaposlenosti, a međutim puno je bitnije bila obrazovna struktura da prebaci tu granicu 75% i da se taj novac razlije na druga mjesta i nepravedno ste taj kraj, gospodine Grčiću, sad koristim priliku, oštetili, taj grad ste dovedli do ruba da izumire zbog vaših odluka koje su bile nepoštene. Prikupljali smo peticije, 7,5 tisuća potpisa, trebali ste nas primiti, niste vi nego vaš zamjenik nas je primio, niste se ni to udostojili. Jedino što ste na kraju pred sam mandat, što ću vas reći da je to ajmo reći pohvalno, ali čisto iz političkih razloga što je dobro, u alkarske dvore ste uložili nekakav iznos što je neispravljanje nepravde. To je uzeli ste nam prase, a dali ste nam kobasicu, to jest suđuk. Vratili ste nam do jednoga prsta. Kolega Tako da Bulj, je to obrnuto nek ste govorili. hvala lijepo, ali vi ste trebali replicirati kolegici Ireni Petrijevčanin Vuksanović. Ona se sad javila za odgovor, iako je vaša replika bila usmjerena ka kolegi Grčiću, ali očito će ona odgovoriti ipak. Poštovani Izvolite. kolega Bulj, uz dužno poštovanje prema vašoj upućenosti u EU fondove, ne sumnjam da ste dovoljno upućeni o kraju o kojem govorite, ali ne možete o EU fondovima u kontekstu jedinica lokalne samouprave govoriti isključivo kroz indekse. To je jedna malo složenija materija, ja nemam, 3 minute mi nisu dovoljne ovdje da dovoljno obrazložim i da uputim, ali ja uvažavam zabrinutost za vaš kraj. Ja sam isto dolazim iz jedne općine gdje je moglo biti bolje iskorišteno, a nažalost nije, i to je istočna Slavonija i o tom bi se moglo puno razgovarati, ali to nije grijeh samo prošle Vlade. Ja ne branim prošlu Vladu niti branim Vladu prije ove prošle, dakle to je nešto što je vrlo kompleksno i tu recimo da situacija nije dobro odrađivana zadnjih 15-ak godina i to su repovi koji se povlače. Naravno da ova indeksiranost je nešto što ste vi sad percipirali kao ključno, ali to vam je samo jedan kotačić u cijelom ovom sustavu. Hvala lijepo.